Dakle, jednom riječu, ako želite upoznati čovjeka koji može napraviti od reka lovu, onda upoznajte Hrvoja Bujasa <laughs> i to je to. Talent je pokazao još u osnovnoj školi kada je nabavio prvi broj stripa Zagor i za njega dobio više od 100 romana koje je prodao i dobro zaradio. Ja sam te romane prodavao preko ljeta i mogu reći da bi zaradio ovaj dosta novaca. I nisam platio nikakav porez. <laughs> ja mislim, kad bi sad netko stavio romane na tu istu klupicu da mu došlo pet financijskih inspekcija. No zato mu je nekoliko godina poslije, kada je prodavao nizuzemske zastave tik prije osamosteljenja Hrvatske, došla policija. I kad je on meni rekao, jel ti znaš ko sam ja, ja kad nemam pojma, očigledno ste milicajac, on kaže ja sam Đuro Baškot. I to je mene valjda trebalo, ne znaš, to sam blazin. Ja sam umrao smija. Ja sam se smija sve do ono sljedeće, krenuli smo prema policijska stancija, ali me onda pustio. Kada su iz marksizma dobili zadatak da naprave kolaž o društvenim uređenjima, on je napravio ništa. Profesor ga je prozvao na ploču. I on je počeo opisivati društveno uređenje a kroz funkcioniranje mravinjaka, prateći jednog mrava kroz cijeli taj potes, kako on poduzima nešto novo, kako on stalno nešto gradi, zapravo vi ste već onda tada vidjeli na koji način on razmišlja i jedini je dobio pecu, mislim svi dobili jedinice. Počeo je rat, a Bujas si danas žali što nije otišao. Pa ako me pitate što sam bio 90. godine, sigurno sam bio desni od zida. Ovaj. Dakle, doista sam... Uh, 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 uh. Znate ono, kad je padao Vukovar, tko je to mogao gledati? Ja? I biti miran i sta sa strane. Ali s pletom okolnosti, uh, uh, dakle, čovjek sjeća se taj jedan od poslje pukovnika, Hrvatske vojske mi je rekao da takvi kao ja treba završiti fakultet. I tu me zapravo dobio ja sam onda ostao i završio fakultet. Na četvrtoj godini je zamalo odustao od fakulteta. Činilo mu se da bi bilo super imati fast food blizu ekonomije. Na kraju, mislim, profesor Sikavica je bio taj koji ga je posio i rekao Hrvoje, pa daj ti ih još četiri, pet ispita završi, pa onda nakon toga budi poduzetnik. Nije odmah postao poduzetnik. Kao student radio je prvo u Ministarstvu vanjskih poslova. Ministar je bio Granić, Sanader je bio zamijenik, a u Sanaderov kabinetu su bili, koliko se ja sjećam, Plenković i, i Kolinda Grabar-Kitarović. I njegov tadašnji šef preporučio ga je u Agenciju za promet nekretninama. U javnom sektoru radio je šest godina. nas je tada radilo 20-30, mislim da je danas u toj agenciji 120 ili 130 ljudi, a posle je daleko manje. Nakon otkaza krenuo je u poduzetničke vode. Prvi posao bio je CDS nekretninama za nacional. Zna da mi je Pukanić na fešti poslije rekao da je to bio jedan od najprodavanijih nacionala, a u Paris, njegovom a, a, intervju sa Antom Nastavio je posao s nekretninama tražilicom koja i danas funkcionira. Jedan od većih udaraca bila je kriza 2008. kada mu je u jednom danu otkazano 250 ugovora. Bilo je još padova. Najveći fail je sigurno bio vodu fag koji smo uložili dosta novaca vremena i taj bred nije saživio trenutačno posluje kroz tri tvrtke. Super zapravo, on ima uvijek ideja i vrlo često je vrlo vesela atmosfera, tako da glasanje, ali uvijek i ja tako da eto ga, super še. Krizu teško proživljava, ali nije otpuštao ni smanjivao plaće. Sad, nažalost, 11. mjesec mi imamo pad 45%, 12. će vjerojatno biti veći pad. Na samom početku krize, nakon što je vlada predstavila prvi paket mjera, nezadovoljan je na fejsu napisao da će ovako za tri mjeseca doći do spaljene zemlje i iznio nekoliko prijedloga. Javio mu se Dražen Rešćanin. To sve kod njega ide bam, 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 bam. S prijedlozima su se javili još neki poduzetnici. Otvorili su face grupu Glas poduzetnika i napisali deset konkretnih zahtjeva. Danas grupa ima 69 tisuća članova. Dijete smo zapravo cijele ove krize gdje niko nije htio dignuti glas pa smo ga dignuli mi. Prijedlog novih mjera vlada je tada prihvatila, među ostalim i onu o plaćanju PDV-a po naplati. Nama se znalo desiti da se onako ko se prije probudi, taj dođe sa nejakom idejom i dok se svi ostali probude, mi smo već vani sa objavom za medije i pismom premijeru da hoćemo da se razriješi ministar Hrvata. Neki dan su palići lampaše ispred ministarstva gospodarstva zatražili i ostavku ministra Ćorića, koji je taj prosvjed nazvao morbidnim. Bujas mu je brzo odgovorio da likovi poput Ćorića u njegovoj firmi ne bi ni pod mogli čistiti. Jedan drugi ministar akcije Udruge glas poduzetnika smatra politički motiviranim. Kada konstantno krojimo nove mjere, pa čak i u suradnji s navedenom udrugom, imamo nekakve street performance koji ne znam koji cilj imaju, osim podizanja tenzija koje ja bih rekao imaju i političku naravu. Bujas kaže da nema nikakvih političkih ambicija i da će uvijek biti samo poduzetnik. A ja mislim da još onaj uspjeh kojem ja težim nisam, nisam doživio. Poštovani gledatelji, dobar dan. Ispred udruge Glas poduzetnika s nama je danas Hrvoje Bujas. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vam. A, čitao sam negdje da ste vi čovjek koji ujutro krene na posao s pet idejama za novi biznis. A, kako je danas izgledala situacija jel također pa, pet da, ideja pa evo i nedjelja je ali svejedno ujutro se probudim obrijem se uh -huh. i padne mi neka dobra ideja na pamet dok sjednem u auto ona se već lagano filtrira dok sam došao do vas tam se da je čina preglupa da uopće dalje o dalje njoj raspravljati uh -huh. tako da to je život poduzetnika svaki dan smišljate nešto novo pokušajte na neki način nešto novo ponuditi tržištu to, je, to mora biti u vama na koncu a jedan vaš kolega kaže da je to njemu najveća zabava u životu a, poduzetništvo odnosno razmišljanje o poduzetništvu u natjecanje s drugim. Kako vi gledate na to? pa dobro mislim da recimo sportaši zasigurno kad krenu poduzetničke vode su možda idealni poduzetnici ajmo ja mm. tako reći sa tim sportskim duhom ali eh, kad poduzetništvo kad, kad zapravo tvoj posao nebitno da li si poduzetnik kuhar pekar doktor kad ti postane zapravo ljubav i hobi onda znaš da si na pravom putu i onda zapravo tek radiš ono što si možda oduvijek htio raditi tako da ono je kao što je rečeno u prilogu da radio sam ja VAPN u a sam bio nezadovoljan bio sam nesretan znao sam da to nije mjesto za mene sad sam se pronašao u ome što se može nazvati poduzet da bi uspio u poduzetništvu trebaš se ubijati od posla trebaš raditi od jutra do mraka, trebaš žrtvovati obiteljski život, stres, stres i stalno stres, kaže jedna vaša kolegica. To je li to točno? Pa je i nije. Misli, je, velikim većinom je, ali isto tako, kad uspijete u nekoj svoj nakani, kad uspijete u projektu, kad uspijete brend izbaciti na tržište, kad uspijete ostvariti profit, kad uspijete isplatiti plaće, svi svojim zaposlenicima podijeliti bonuse, božićnice, koje, nažalost, ovog godinu mnogi od nas neće moći isplatiti, onda osjećate to jedno dodatno ekstra zadovoljstvo, to vas ispunjava. Dakle, kad ispunite taj cilj, pa na koncu konca ja mislim da su najsretniji zapravo građevinski radnici. Oni kad nešto rade, ja ba znam kad sam zidao zidić kod sebe na kaprijevu, ja sam sretan i vidio rezultat svog rada odmah. Uh -huh. Odmah. E kod poduzetnika malo treba više vremena da vi ipak uspijete na neki način tu svoju ideju plasirati na tržište i u konačnici doista ostvariti profit. Uh, rad u javnom sektoru, uh, može se reći da ima smisla kad se vratim na ono što sam malo prije spomenuo, žrtvovanje obitelji. Ajmo reći ako ništa drugo, uh, u javnom sektoru uh, radiš uh, točno određeno, uh, određen fond sati imaš kad se vratiš doma, najčešće te niko ne maltretira. Čovjek se može posvetiti obitelji. Možete li se bar s te strane složiti da rad u javnom sektoru uh, ne, uh, ima i nekakvu, a da tako kažem društvenu korisnost. Pa ajmo reći da kad se radi o APN-u u pet sati u pet i jedan minutu me više nije zanimalo što se tamo mm. događa. Vjerujem da to i većine kod većine zaposlenika na koncu konca. Mm es druge strane ja nemam taj luksuz meni se dan znači ja kad se dignem ja razmišljam o tome što ću raditi danas koje ću probleme rješavati sa tim istim problemima ili nekim novim problemima čak idem leći sanjam te probleme ujutro se opet dižem i cijela priča kreće početka. a veliku većinu praktički mog poduzetničkog života sam gradio tvrtku jednu drugu treću zajedno sa svojom suprugom pa smo zajedno rekao bih te probleme na neki način pokušavali rješavati naravno da to daje jednu dodatnu dozu stresa i naravno da pati privatni život da ako me pitate da li privatni život pati, pati kao kod svih a rekao bih da u tim kombinacijama velikog ili većeg stresa pati još i više dakle pati još doista i više a, puno se govori o sukobu dvije hrvatske one koja s jedne strane puni proračun i, i one koja se financira iz proračuna vi ste da tako kažem ovdje predstavnik one hrvatske koja puni proračun a, međutim često se one druge naziva uhljebima kako vi de, definirate pojam uhljeba, tko su uhljebi a, i završiti? Dakle, ne bih dijelio naše društvo na privatni i, i javni sektor mm -hmm. za početak. Dobro. Reći vam zašto. Zato što želim dijeliti ljude na one koji rade, koji ne rade. Smatram da svako ko radi, neobitno da li radi u privatnom sektoru ili u javnom sektoru, zaslužuje svoju plaću. Da pa će on se mora izboriti da ta plaća bude još i veća. Da, ali kad sam gledao neke vaše Facebook objave, vidio sam da kad uđete u prepirku s nekim... Da, reću, onda mu se uhljebi. Da, da, e, da, onda mu pogledate da. gdje radi, onda mu kažemo ti si uhljeb. Ne baš tako olako, ali da, reći vam. Postoje ljudi koji, znači imate ljude u javnom sektoru koji rade svoj posao, to su naše medicinske sestre, naši doktori, to su naši vatrogasci, to su naši učitelji, profesori i tako dalje, koji zaslužuju svaku kunu, koji su da potplaćeni potplaćeni, zarađuju puno manje nego što bi trebali zarađivati. Meni je slamotno da profesori imaju 5-6 tisuća kuna plaću. Meni je slamotno da vatrogasci imaju 4-5 tisuća kuna, policajci 4 tisuća kuna stavljaju na cesti glavu na panj praktički. A s druge strane imate izmišljena radna mjesta koje kakve savjetnike, kao što recimo sad ovaj novi savjetnik od Čorča, došao je znači sa fakulteta, može ga koju Coca-Cola da izabere, a ne eventualno kakve gospodarske mjere da krene, pa on dobije, ne znam, 8, 9 ili 10 tisuća kuna plaću. Zbog takvih izmišljenih radnih mjesta, za koje kakve stranačke kolege, drugove, rodijake, ljubavnice, zbog takvih, zbog takvih kojih ja zovem uhljebima, ovi koji doista rade imaju znatno manju plaću. I to je sramota. Jesam li ja uhljeb? Pa to će se znao da ćete me to pitati. Uh -huh. Pa reći vam ovako, uh, niste, ali reći vam i zašto je dozvolite da objasnim cijelu šteta priču. Što nemate, uh, znači, ovako šteta ja, što ov... nemate papir da mi to napišete. Na no, niste no, zato kažem... što ste vi praktički institucije za sebe unutar jedne institucije koja ipak spada u taj jedan segment gdje se dosta njih uhljebilo. Možemo mi sad govoriti ili jedno drugo, gospodine Stankoviću, ali budimo načisto. Koliko se uhljebilo ljudi na HRT-u u, u zadnjih 30 godina? XY. XY. Kad bi me platili da branim HRT, branio bi ga, ne plaćaju mi da ga branim. Ne možete lagati. <laughs> ne možete lagati. Ne možete, poduzeti, ne možete Isto kao što niti ja ne mogu, niti želim lagati. Da pače. Ajmo govoriti istinu. Ajmo nakon 30 godina Hrvatske napokon svi progovoriti. Svi reći istinu, staviti sve probleme na stavu i početi rješavati. Da li je HRT uhljebnička tvrtka? Nije. Zašto? Pa moramo imati jednu tvrtku koja je na koncu konce od oba rata odigrala veliku ulogu. Koja je odigrala veliku ulogu i sada kad je škola bila praktički na tv i preko mm. tv -a. Pa moj sin koji je treći razred preko tv -a. Dakle, ona ima tu jednu svoju javnu funkciju i dapače ona tu jednu javnu funkciju ispunjava pa pitanje koliko bi emisija uopće bilo koliko bi se u kulturu ulagalo da nema tog segmenta haertea da li ima uhljeba HLT-u? pa ima budimo realni da li to treba smanjiti da ministar ćorić zašto treba otići dosta ste glasni u posljednje vrijeme oko njega zašto što ne valja pa. <laughs> ja ne znam gdje bi počeo ono osim što čovjek doista nema dane radnog staža u privatnom sektoru je li to nužno da, da... Pa smatramo za ministra gospodarstva da je a ako ništa onda bar bi trebao imati nekakvo razumijevanje za taj privatni sektor pogotovo za male i srednje poduzetnike to su deseci tisuća ljudi dakle mi s tim čovjekom u nekakvih tri četiri mjeseca od sedam mjeseca kad je preuzeo funkciju ministra a to mu je već vada treće ministarstvo, a nigdje nikakvog traga realno nije ostavio. Budimo realni. Dakle, ono zašto nagrađuješ nekoga ko zapravo ne odrađuje više manje ništa i već ima čitav niz afera. Ali ajmo, on je sad ministar gospodarstva, mi iz UGP njemu dostavljamo čitav niz prijedloga i tako dalje. Na koncu konca tražimo sastanak. Ne da nismo dobili odgovor. Ništa nismo dobili. Da pače, čak smo pokušali preko drugih ministara s kojima doista kvalitetno surađujemo. Mm -hmm. I sa Ladovićem, i sa Marićem, i sa Horvatom. Pazite, kad smo situaciju vratite na Horvat, Onda možete zamisliti koja je situacija. I sa ostalim ministrima kojima jednostavno doista imamo jednu kvalitetnu suradnju. Pa čuli ste ovdje u riječi kad je ministar Aladović rekao da ima tu jednu otvorenu kvalitetnu komunikaciju sa UGP-om koji tu služi da bi davao prijedloge, ideje, koji zna što se događa na terenu, koji problemi doista more nas, mikro, male, srednje poduzetnike i obrtnike, ali i naše zaposlenike. To je skoro milijun i nekoliko stotina tisuća ljudi. Da se vrati na Čorića. Čovjek ne odgovara. Dođe na taj sastanak koji je bio vrlo bitan, znači nakon što se dogodio taj lockdown, Djelomični, djelomični lockdown. Prvi, prvi dio sastanka, prvi dio, prvi dio bio petak, drugi ponedjeljak. Petak je bio cijelo vrijeme na mobitelu. Ponedjeljak kad sam i ja bio na sastanku, kad smo skoro bili na pragu dogovora. Gledajte, situacija je bila takva da, znači, ministri daju jedne prijedloge, mi dajemo druge, mi smo tu blizu dogovora. I kad smo se skoro dogovorili, skoro dogovorili, čovjek ničim izazva, ničim isprovociran govori ne, mi ne želimo pomoći putničkim agencijama, pojednim prevoznicima putnici, putnika, svima onima koji imaju veći par od 60%, mi nismo krivi za pandemiju. Pa ko je rekao da ste krivi, ali morate pomoći? Možda niste krivi, ali ste gospodo odgovorni. Odgovorni ste, pogotovo vi koji ste na toj poziciji ministra gospodarstva. I nakon toga, nakon nekoliko minuta, otišao sam sa stak. Da li sam bio ljud? Pa bio sam ljud kao ris. Ljud dobro, sam i danas. Dobro, zašto ne ciljate na premijera onda? Pa mislim, premijer ga je tamo postavio. Nije on sam došao tamo. A i pa, sami... sad, sad u ovom momentu ciljamo na čovjeka koji se pokazao kakav se pokazao prema svim onima koji su doista u problemu. Ne, nego ja tražim nelogičnosti u vašem zahtjevu za njegovom ostavku kažete ni na drugim, pa da su mjestima drugi, da su gdje je bio, drugi, nije, nije ostavio da draga. Da su drugi ministri bili takvi prema ugp da se na takav način postavljali, mm -hmm. zasigurno mi tražili i ostavku premijera, ali to se nije dogodilo. Dapače ponavljam, mi imamo odličnu rekao bih čak suradnju sa ostalim ministarstvima, doista odlična komunikacija je bila otvorena, Dobre. pomagalo se dosta u tom kontekstu i poduzetnicima, svim poduzetnicima, nije se djelo na ovakve na onakve, za razliku od Ćorića, koji se pokazao da uopće ne razumije probleme kojima se sad nalazimo, ne razumije koliko je ekonomija zapravo sve skupa u jednom krugu koji se mora na neki način obuhvatiti cijeli, a ne samo jedan mali segment tog kruga. Jeste li vi u svemu tome osobni? Vaše poduzeće u, u posljednjih mjeseci, ne, ne, odnosno ne posljednjih mjeseci, nego od uh, trećeg mjeseca ove godine, od pojave korone, ne posluje baš kako je prije poslovalo. Jeste li tu osobni nezadovoljni činjenicom da, da vam se ne pomaže koliko vi mislite da bi se trebalo pomagati i zbog toga želite smijeniti ministra Ćorića? Oh, ok, ajmo sad iz početka. Dakle, moj, uh, moja dva biznisa, Crno mm. je ja, osiguraj me. Uh, Crno ja imao imalo doista pad u trećem, četvrtom, petom mjestu kad su zatvorili praktički sve moje partnere, hotele, ugostitelje, mm. kozmetičke salone, frizere i tako dalje, s jedne strane i u jednom momentu četvrti, peti mjesec u padovi bili 90, odnosno 80%. S druge strane, osiguraj me, znači platforma za kupnju obveznog autoosiguranja, je imalo jedan rast, da pać imali smo skoro pa dupli rast u tom prostoru. Mm. Dakle, uh, također šesti, sedmi, osmi, deveti mjesec, pa skoro je deseti mjesec, crno jaje se poprilično diglo. Mi smo čak i osmi mjesec, rekao bih, doveli na tisuće ljudi na Hrvatsku obalu, tisuće naših hrvatskih turista e, i s... neke hotele praktički populice. Samo Sad... jedna digresija, da, da, ostanemo, da ostanemo na tom dijelu. Jedan gledatelj se javio koji kaže isto da je poduzetnik i kaže je li gospodin Bujas iskoristio svoja saznanja i spoznaje koje je znao o tržištu kako bi pribavio još veću korist svom poduzeću, pritom misli na crno jaje. Naime, on je nakon sastanka s turističkim agencijama počeo intenzivno na svom portalu prodavati ljetovanja u Hrvatskoj i on završava, ajde da sad skratim, a on je počeo prodavati hotelski smještaj kako bi i to malo prihoda uzao turističkim agencijama. <laughs> pa ne znam gdje bi se počeo smije. Dakle, ovako, crno jaje poslije deset u godinu, mi smo prošle godine imali 50 milijuna kuna sve ukupno prometa, naša zarada je naš dio u tom cijelom prometu. Mm -hmm. Dakle, u deset godina smo stekli na tisuće partnera, nikome nismo ostali dužni, da pa će. mnogim malim, rekao bih, mikrotvrkama smo digli poslovanje na jedan sasvim novi nivo. Razlika između nas i ostališta, mi njima svima dajemo jaku kapanju na nacionalnim mm -hmm. televizijama, a s druge strane uzimamo samo ono što, uzimamo provizu samo za ono što prodamo. Pa su tako i hoteli prepoznali moment, sedam i osam mjesec, da je to način, odnosno crno, crno, crno jaj, bilo način kako i na koji način napuniti kapacitete, pa su to je napravili preko nas. Nikad nikakve to ne vez, vez, nema sa nikakvim rekao bih doista informacijama koje su, pa ne znam koju bi kategoriju stavio, dakle koji sam ja tu informaciju mogao imati da se mogao posebno nešto iskoristiti, koju? A... Mislim, volio bi znat koju, pa bi ja rado iskoristio da se znao, ali nikakvu posebnu informaciju, osim da su došli neki novi partneri, novi hoteli koji s nama do sada nisu radili, a su prepoznali crno jaje kao, rekao bih, alat, kako napuniti svoj hotel. Mislim da se radi o ja čovjeku nadal... koji je vlasnik neke turističke agencije, pa zato a smatra dobro, da da više da im uzimate... možda kima zato što on da. nije se uspio staviti e, u tom momentu i praktički na neki način, recimo konkurencija, ali nije. Pazite, mi kao crno jaje radimo sa dosta, dosta turističkih agencija. Na koncu imamo i odbor za turističke agencije pri samom UGP-u. Tako da, cijela rekonstrukcija je dosta loše postavljena, nadam se da će se i on izvući iz ove situacije. Na koncu za te putničke agencije se poprilično dobro borimo, pogotovo one koje imaju pad 90% cijelu godinu. A... Čovicu. A kaže, ja ga nemam, evo samo da završim, dakle da ja ga veci. nisam imao sam dapać imao dupli rad šest sedam osam mjesec mjerama je e, crno ja znači tvrtka pravi klik je bila mjerama samo treći četvrti, i mjesec ne šest sedam i i sad jedanaest opet imamo pad zato što se definitivno ograničilo i 12. bi poslova vjerojatno će biti dvanaest još je rečeno znači prilogu četrdeset pet posto i više gledajte ograničilo se poslovanje mojim partnerima ljudi su se također prepali ne idu toliko više u hotel a meni sedamdeset i osamdeset posto prihoda vezano znači uz turizam nije jedini izvod, izvod prihoda, a drugi su također, ne znam, B kategorija koju sad prodajemo uh, energetski certifikati i tako dalje tako dalje. Preživljavam. Čor, čorić u vašoj firmi ne bi ni čistio, sporno je s dva aspekta. Sporno je kako se vi nakon te izjave odnosite prema ženi koja je u vašoj firmi čisti podjeli ili muškarcu. Pa moja teta Anka je meni prvo rekla da doista, s obzirom koliko ona radi, koliko ona ima iskustva, da bi ona zasigurno bila bolji ministar. Mm -hmm. Tako da što se tiče toga, moja teta Anka se sigurno ne ljuti. Uh, Jeste li vi time zatvorili vrata? Da sam ja tu bio možda pred temperamenta? Da li sam trebao drugačije reagirati? Vjerojatno da, gledajte, ali on je uvrijedio ne mene, nego 13.700 članova UGP-a. Sa pazite koja je njegova izjava, da mi zagađujemo društveni prostor, odnosno medijski prostor. Mm -hmm. Za UGP, neovisna udruga, poduzetnika, malih, srednjih. A ono je to što izvodite cirkusom. Pa cirkus je meni ovo što oni rade 30 godina, izmišljaju radna mjesta jer 30 godina smo zapravo postali zemlja od ne znam točke e, s koje smo počeli sa na primjer stotinu uhljeba, sad ih imamo na tisuće. To je meni cirkus. Meni je to morbidno. Meni je morbidno da smo u onom socijalizmu 80. godina imali daleko manje poreze, prireze, namete, parafiskalne namete ne znam nija što sve. Kad je čak riječ privatnih bila na neki način gruba riječ pa se plaćalo manje svega u odnosu na danas, Danas, kad imamo nevjerojatnih 550 para fiskalnih nameta, PDV drugi najveći u Europskoj uniji, dodatni čitavu nebuloznu mastodontnu grupaciju poreza. To nema kraja. Pa toliko su nas zakačili da praktički nam tu stoji ta omča od koje više ne možemo disati. Nama treba kisik. Kisik doslovno. A... Pa jedan od kisika da ste... je da ode on, jedan od kisika je da Hrvatska gospodarska komora postane dobrovoljna institucija, jedan kisika od kisika je da se ukine čitav niz parafiskalnih Ajmo govoriti o tome. Da ste vi premijer, što biste napravili? Ajde tri poteze da vidimo. Hrvoje Bujas kao premijer. Ma da, to je dosta ambiciozno. A u poziciju, govorite o stvarima kojima, kojima se treba baviti premijer. Pa govorim s aspekta UGP-a. Mi se bavimo o ekonomskim temama, ne epidemiološkim. To smo davno A, Pa ne, rekli. Nisam, nisam ni mislio o A, pa, Široka je paleta što sve činjenice koje postoje u prostoru. Pa prva tri koraka da bi doista proveo ključnu reformu. Znači, ključnu reformu porezne reforme, nakon toga reformu pravosuđa koja je rak rana hrvatskog društva, uh -huh. doista možemo govoriti o jednom najneefikasnijem sustavu u EU, dokazanom i treća reforma znači javne lokalne samouprave, ali generalno sve po četiri naša jasna postulata UGP-a, prvi je znači više rada, drugi je digitalizacija, treći je više pravde i četvrti je manji porezi. Kad imate takve postulate onda možete početi raditi i donositi kvalitetne zakone, mjere i nekakve ključne reforme. Koji su postulati današnje Vlade, koji je ostanak na vlasti? Krenimo pa od ovdje ovog... smo viđali već godine. Krenimo od ovog zadnjeg reforme lokalne uprave i samouprave. To ne želi ni hadeze ni esdepe a dakle, šta, dvije najveće kojim... Pa gledajte, sve će proći, pa će proći i to. Dakle, bitno je ne odustati od traženja ključnih reformi. Da će se one dogoditi preko noći? Pa neće. Pa nisu se dogodili u 30 godina da pa će. Samo nam je sve gore u tom kontekstu. Samo nam je sve gore. Da, htio sam Ani vas pitati... to ne kako... znači da ćemo mi stati od traženja da se reforme dogode. Kako postići taj neki društveni konsenzus kada dvije najjače stranke u državi, mislim da i predsjednik Republike je tu mišljenja, da ne treba mijenjati sadašnji postojeći sustav lokalni u kojem imamo koliko, 470 i nešto općina. U, vi ste ovdje spomenuli socijalizmu, u socijalizmu bi bilo negdje sto i nešto. Da, bilo ih je stotinjak, a sada imamo znači oko 550 što općina, gradova, županija i svega ostalo. Da. Da. Pa da, pa se to nije nebulozno. Zar nam doista toliko treba. Za svako e, selo doista prvački mora biti grad, imat e, gradonačelnika, dva zamjenika gradonačelnika, ne znam ništa, ja što. Oni sad tu rade nekakve e, e, promjenice. Inače, e, ono što se stalno događa su nekakve kvazi reformice doista kozmetičkog oblika. Znate, ono samo ste malo promijenili maskaro, zapravo je cijela priča ostala ista. I to se nama na neki način prezentira kao nekakva velika reforma. Pa mi smo imali, koliko sam shvatio, u zadnjih pet godina pet kruga porezne reforme. Izgleda da će trebati doći 55. krug da bi smo mi poduzetnici doista vidjeli neki rezultat svega toga okay. Da država konkretno kako pod, pomogne poduzetnicima u ovome trenutku, što vi predlažete? Da im da, dakle govorimo ovdje o poduzetnicima, sad ne o radnicima, lučimo te dvije stvari, da im da povrat izgubljene dobiti, što vi predlažete konkretno? Dakle, UGP od početka zapravo pokušava Vladi doista ukazati na one probleme koji se s jedne strane nalaze na, na terenu gdje vidimo da dolazi do jednog znatnog osipanja Uh, tvrtki s jedne strane dolazi do ipak povećanja nezaposlenosti koje je 20% veća u odnosu na prošlu godinu i pokušavamo na neki način sa našim prijedlozima, savjetima, sugestijama, rekao bih, udgirati. Ono što je dobro da u prvom tom valu mjera, dakle tamo u uh, konac četvrta početak, uh, konac tri početak četiri mjeseca, kad su mjere bile doista neadekvatne i nisu uključivale otpis, odnosno uključivale su odgodu plaćanja porezna doprinos, uh, porezna odnosno i doprinosa. Uh, uh, UGP je prvi, a do tada nitko nije izašao, niti HGK, niti HOK, niti ostali, prvi ukazao na potrebu da se ide sa, na neki način, otpisom plus mjerama za očuvanje radnih mjesta, mjesta kako bi zaposlenici ipak ostali u svojim tvrkama i dočekali ajmo tako reći da, da, da. sezonu i jedan val poboljšanja odnosno profunkcioniranja tržišta. Isto sada zapravo govorimo o Vladi, prvo smo rekli da će doći taj drugi val, da će biti daleko gori daleko teži da mi moramo biti spremni da poduzetnici neće moći zadržati ljude na svojim radnim mjestima samo sa tim mjerama za očuvanje radnih mjesta koje su svedene na 2000 kuna po zaposleniku ako je pad 40%, Još. pa ako je pad šezdeset više četiri kuna četrin, po zaposlenik to nije dovoljno. Uh, u momentu kad su, i pogotovo ako se misli sa lockdownom, kao jednom od reakcijom na širenje pandemije, mm -hmm. uh, iako je to rješenje, onda se mora pomoći doista poduzetnicima, onima koji su uroženi, zatvoreni, imaju šezdeset 60% na više, mora se pomoći bilo u participiranju u prometu. Mi smo predlagali da taj nekakva suma bude oko 70% prometa u odnosu na taj mjesec prošle godine, mm -hmm. uključujući onda i ovaj iznos vezan u začuvanje radnih mjesta. Ili opcija B, da doista svi koji imaju šezdeset par 60% participiraju u mjerama pomoći koje je vlada predložila a to su pomoći vezane uz participiranje u fiksnim troškovima znači najamnini pa na koncu recimo haerte pretplati i tako dalje vlada nije pristala na taj prijedlog oni su prihvatili odnosno su samo samim ovim dijelom da oni koji su isključivo zatvoreni uđu u te mjere a mi smo rekli da oni koji su i vezani uz te koji su zatvoreni kao što su recimo hoteli kao što su recimo putničke agencije kao što su recimo povremeni prevoznici putnika i mnogi drugi recimo kraft vinari tako dalje a govorimo mahom o mikro malim tvrtkama pa i srednjim tvrtkama trebaju također ući u isti taj paket mjera. Mm. To je, ključna, to je ključni, ključni moment u kojem mislim da smo bili, ali kažem, zahvaljujući Ćoriću, to, to se jednostavno maklo sa teme. Mislim, ali mislim da je to i dalje tema i bit će tema. Mislim da je tu blok da uh, nitko iz vlade ne razmišlja o tome? Da bi... Ja mislim da oni razmišljaju da pače, da nije bilo jednog, rekao bih, ekscesa jednog uh, ministra koji to doista ničim izazvan, mm. napravio to prački ničim mi izazvan, mislim da bi se, se išlo u tom smjeru, da pače, vjerujem da će se to i dogoditi. Jeste li promišljali koliko bi to koštalo državu? Pa mislim da su oni rekli da je za ove sve koje su zatvorene cifra oko 250 milijuna kuna, držim da bi ta cifra bila oko 450 milijuna kuna, u konačnici maksimalno. A jeste li izjavom, ja se vraćam sad na ono o čišćenju podova, na neki način zatvorili vrata daljem pregovoru sa Ćorićem ili vi odlazite bez problema na... Dakle, ovako sa Ćorićem nikad nismo ni pregovarali, dakle ne, ne, niga, mi smo neka tražili mjesecima, pro pa pro futuro <hlas> zatvorili, pa mi nismo zatvorili niti jedna vrata, mi da pa pružamo ruku od prvog dana, mi smo ipak poduzetnici, mi gradimo, mi ne rušimo. Dakle, mi jednostavno gradimo. Nije bitno čime se bavimo. Jesmo mi frizeri, jesmo mi kozmetičari, jesmo mi građevinske tvrke, jesmo mi limari, autolakire. Auto, Bilo što da radimo, mi samo gradimo, radimo, stvaramo i želimo stvoriti nove vrijednosti. Ako će da, da tih 400 milijuna kuna, hoće li dalje pa biti? stvar u tome, ne. Pa ne, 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 ne li... sam, nismo, nismo, nismo tu na pijaci. Dakle, ono prvo, ne. gospodin Čorić bi trebao neki način spričati svih svi 13, 13.700 članov OGP-a koje je nazvao kako je nazvao i to bi bio početak nekih razgovora. Da li mi sad tražimo ostavku njegovu? Da, tražimo njegovu ostavku. Da li ćemo pričati sa vladom i dalje i pokušati napraviti što je moguće bolje, ne samo za hrvatske poduzetnike i njihove zaposlenike, nego praktički mm. rekao bi za hrvatsku cjelinu. Pa mi ne želimo imati spaljenu zemlju pet u šest mjesecu onda kad mislimo da će se stvari doista početi događati, da će tržište profunkcionirati. I da budemo jasni, više nijedna vlada nema opravdanja. 20 godina su govorili da je rat, deset godina su govorili da je kriva financijska kriza, sad upravljanja više nema. Nema šanse da ćemo dozvoliti bilo kojem premijeru da covid bude sutra razlog zašto nešto ne funkcionira, zašto nije došlo nekih promjena odnosno reformi, zašto se nisu napravili stvari koje se treba napraviti. Covid vam gospodo to vam kažem avansno, neće biti opravdanje za nerad i za potronstvo. Jel Izvolite vam... uhvate se posla. Jel' vama treba ovaj društveni angažman. Uh, uh, kažete i sami, tu ste mi rekli prije emisije uh, nikad više posla, nikad manja zarada. Pa šta istina, pa, istina, da. E, pa evo izgleda mi izgleda to tinja u meni izgleda da je, da je samo čekalo moment 30 godina poduzetnici zapravo trpe pogotovo mikro mali srednji poduzetnici stoje sa strane mnogi se plaše mnogi se plaše rade sa, sa, sa bilo kojim državnim modalitetom institucijom mm. e, a, a, mnogi, mnogi se ne žele petljat kažu nije to njihova borba je gospodo ovo je sada borba svakog građana republike hrvatske ne samo poduzetnika svih nas pa i javnog sektora jer i javni sektor u biti pati mm. zbog tih koje ja zovem uhljebima koje zovemo svi mi uhljebi javni sektor pati isto tako tu ćemo se složiti, ali dajte recite nešto o parafiskalnim nametima. Spomenuli ste uh, ovdje da tražite ukidanje obveznog članstva u HGK. Uh, ovih dana vam se pridružilo uh, više eminentnih uh, poslodavaca. Što mislite u kojem će to smjeru ići i kako bi HGK trebao poslovati ako nema članarine, što onda ima? Mi tražimo ukidanje parafiskalnih nameta jer njihovo znatno, znatno smanjivanje praktički od prvog dana UGP-a. Mislim mm. da je to bila druga točka naših zahtjeva. Prva mm. točka je bila otpisana odgoda, druga je bila ukidanje parafiskalnih nameta. Sjeća se kad sam bio u razgovoru kod Sla Horvata, pardon, mislim da je čovjek rekao da planira ukinuti nekakvih 70 do osamdeset mm -hmm. to vam se strašno razveselilo zato kaže, vratite na Horvat. Mm. Ovaj ministar danas nije niti odgovorio na to pitanje, a kamo li, kamo li nas primio pa da smo imali nekakvu debatu oko toga. Mm. Mi smo za, rekao bi, drakonsko rezanje parafiskalnih nameta. Dakle, nameta koji u velikoj većini slučajeva, gotovo 80% slučaja, doista nema nikakvu javnu svrhu, a pogotovo ne javnu u kontekstu da ih baš plaćaju samo poduzetnici i obrtnici Što se tiče HGK primjerice... To je institucija koja istina je preko 100 godina stara, ali budimo realni, ona ovako kako radi poslije od šest i 47. i zapravo je mjesto uhljebljivanja kvazi gospodarstvenika, rekao bih, a i mnogi koji su politički vezani sa njima. Dakle, ako želite svoju ljubavnicu, svog stranačkog druga, prijatelja, negdje riješiti, smjesti kvalitetno, adekvatno ga platiti, to mm. znači desetke tisuća kuna, ćete ga lijepo staviti u Hrvatsku gospodarsku komoru. Kad smo pitali Luku Burilovića koliko mu je plaća, pitalo ga je tisuću naših članova, odgovor nismo dobili. Pa kakva je to javna institucija, a to bože je, kako kaže naš premijer, koja nije u stanju odgovoriti niti na jedno jednostavno pitanje njihovih članova, onih koji pune njihov proračun. Mm. Da, 250 milijuna kuna gospodo koje vi dobivate od toga pola praktički ide na plaće, trećina ide na vaše privatne zafrkancije, a nešto malo na sajmove. Nije, nije, razlog zašto bi smo mi to plaćali. S jedne strane, s druge strane, nama poduzetnicima je sloboda iznad svega, doista. Kao što je Hrvatska iznad svega, tako i sloboda iznad svega. Dajte, dozvolite da se mi odružujemo onako kako mi želimo, pa ćemo mi plaćati onoku šonarnu koliko mi želimo. To praktički znači da HGK ne treba postojati? Ne, to znači da HGK može doći na nekakvo recimo, tržište, udruga, komora, tom, kao da. i svi ostali, pa onaj želi biti član, neko izvoli plaćati, onoliko okučionalni članom koga mora biti. A ako ja ne želim biti član HGK, kao što ša, sad želi u ovom momentu po zadnjim slaživanjima preko 97% članica, prisilnih članica HGK, pa za to premijer ne je. Koga brani? Luku buljilovića Poznato kao BLB. A koga brani u slučaju turističkih zajednica? Vi se isto zauzimate za sličan pristup i funkcioniranje turistička, turistička zajednica također ima smiješan naziv tog nameta, zove se članarina. Pa zašto bi neko ko se bavi drnopređevačkoj drno drno industrijo plaćao 40 tisuća kuna godišnje? Zašto? Pa imate gospode pristobe na tržištu, pa lijepo takozvane boravišne pristobe, pa iz tih sredstava, iz tih sredstava uh -huh. si napravite proračun i locirajte sredstva tako da 80% ide u kampanju Hrvatske, vani, prvenstveno vani na emitina naša tržišta, a 20% za vaše plaće, a ne obrnuto. A, također se zauzimate za smanjenje PDV-a i vlade vam poručuju u trenutku ogromne krize kako je ova sada, smanjenje PDV-a ne dolazi u obzir. E, pazite, ovo je sad, ovo je sad jedna doista iznimno zanimljiva tema, pogotovo sa sve vaše gledatelje. Pa ću biti vrlo jasno. Ova vlada sada ima nevjerovatnu šansu koju zapravo nijena, vlada do sada nije imala. Prve hrvatske vlade su gradile Hrvatsku, borile se u ratu, pobijedile i tako dalje. Druge su pokušavale Hrvatsku plasirati u navodne znakove na, u Europsku Ova vlada dobiva iz EU unije preko 24 milijarda eura u sljedećih 10 godina. Već sada je dobila skoro 2 milijarde. Znači, ova vlada ima novac što ni jedna prethodna vlada nije imala. Ova vlada ima na koncu konca i know-how iskustvo 30 godina ipak Vlada. i vi sami znate da taj, prostorim. i taj novac koji dobivamo, dobar dio tog novca će jednog dana neko mora vratiti. Dobar dio će morat vratiti. Gledajte, mi smo sad skoro na, <gles> e, bližimo se praktički jednom velikom udjelu duga u našem bdp -u. Dakle, da. on je pao na nekakvi 75, sad rasti na preko da. 85, bit će vjerojatno i 90%. Svi ćemo mi taj dug vraćati. Mm. To nije, nije, sporno. Dakle, naravno da ćemo ga vraćati, ali ajmo investirati taj novac, a ne bacati. Ajmo raditi ne poticaj, nego investicije u Hrvatsko društvo, one tvrtke koje su pokazale, rekao bih, da su se tek... kako ćemo se zašto, zašto PDV? Zašto stavite se u ulogu... PDV samo jedna Stavite reformi. se u ulogu ministra financija ili na kraju krajeva premijera. To im je najredovitiji i najizdašniji Pa i pitali ste me da, da se stavim da. ulogu premijera, pa sam se stavio. Rekao sam da se zalažem za poreznu reformu. Dio te porezne reforme je smanjivanje PDV-a startno u turizmu. Znači, generalno u turizmu ne samo vezan uz hotele i jedan dio koji je vezan smanjen u gostiteljima, PDV na 13% vezan uz restorane, odnosno uz prehranu u njima tražimo da se smanji i u vezano za piće i sve ostale znači, nekakve proizvode, usluge i isto tako svima ostalima u, u, turizmu, uključujući putničke agencije. Da pa će, naša prvotna ideja bila da taj PDV svima, pa i hotelima, u gostiteljima, putničke agencijama i ostalima, bude znači 10%. Zašto? Pa vrlo jednostavno. Pogledajte što radi naša konkurencija na tržištu, na to svjetskom tržištu turizma. Jer mi smo sad u jednoj svjetskoj priči. Mi nismo mala Hrvatska zatvorena kao što smo bili u socijalizmu, pa smo bili praktički nigdje, ajde malo bolje smo kotirali do njih na nekakvom krajnjem istoku tamo prema, Aha. prema SSR-u. Naša konkurencija su Grci, Turci, Tunis, znači Sjeverna Afrika, Španjolska, Italija. Oni svi smanjuju PDV su u procesu smanjivanja PDV-a i znate koliki su im PDV-ovi? 5%, 1%, 8%, 7%. Mi imamo 10%, dakle daleko najveći. Sad nam je 13%. Mi smo tražili, kažem, prva in, inicijalna ideja je bila 10%, ali u razgovoru i sa ugostiteljima pa i sa hoteljerima napravio se nekako model Znam, da znači tražimo će, 13%. Znate što će vam iz vlade reći? Unatoč tome što vi tvrdite da imamo preveliki PDV na usluge u turizmu, to ne primjeći čuju strani gosti o tome svjedoči i posljednja sezona na primjer, pretposljednja sezona, gdje mi konstantno primjeću, rastemo, dobro u ne, ali... ali primjećuju naši poduzetnici, gledajte, oni sa manjim PDV-om bi imali daleko više novaca za dignuti plaće svojih zaposlenika. Mm -hmm. Dakle, ovdje smanjivanje PDV-a ne znači da će doći, recimo, do smanjivanja neke cijene, da pa će, mi želimo koliko toliko i zadržati tu cijenu, makar će ona varirati, ići gore, dolje, ovisno situaciji na tržištu. Ali smanjivanje PDV-a prvenstveno znači na neki način uh, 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 opstanak zapravo svi koji su u tom segmentu, prvenstveno u turizmu, ali kažem i ostali, recimo OPG-ovi i tako dalje, poljoprivredna Yeah. Tu treba ići isto tako sa smanjivanjima u koracima, znači samoga PDV-a, pa u konačnici cjelovito pdv -a. Ali da se vrati na ovaj segment turizma. Uh, uh, pošto je, by the way, turizam je posto hrvatskog bdp To nije nekakva neznatna tamo grana sa strane. Nju moramo ozbiljno, ozbiljno njegovati i iskoristiti Da pa će, ovo ljeto smo mogli iskoristiti daleko više taj last minute. Mi smo došli na nekakvi 50% odnosu na prošlu godinu. Da. da smo imali jaču kampanju last minuta što nismo, ta hrvatska turistička zajednica niti tada nije znala prepoznati pravi moment, mogli smo imali 60 ili 70% u odnosu na prošlu godinu. Šta bi značilo milijarde više u hrvatskom proračunu. Mm -hmm. Ali evo, da se vratim, dakle, taj PDV, će se, taj PDV se također može iskoristiti za povećanje plaća naših zaposlenika. Vi sad vidite i sami koliko je, recimo, teško naći adekvatno kuhara mm -hmm. a, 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 i poštenoga k tome platiti. Dakle, te su plaće otišle gore. I daj Bože da idu gore. Cijela poanta, pa na koncu naše postulata više rada, znači da država mora napraviti sve da mi imamo veće promete, mi u privatnom sektoru. Veće promete, veće maže, veće profite i na koncu veće plaće naših zaposlenika i samim time će biti i veći e, priliv sredstava u proračun, pa onda i veće plaća u samom javnom sektoru. Tom javnom servisu koji je nama nužan, strašno nužan. Pa ja ne želim izaći van iz kuće, imati praktički oranicu, a ne cestu. Ja želim imati ljude koji će na koncu konca skupljati ono što treba smeće, voda do dolazi kako treba i tako dalje. Dakle, javni servis je strašno bitan faktor u cijeloj priči. Ali se mora lučiti onaj produktivni javni servis od ovog rekao bih Ajde, kad ste mi sad spomenuli to, ispričite nam neka svoje iskustva rada u javnom sektoru. Što, kad sam bio e, u APN-u? Tako je kad ste radili koliko, šest ili, pa da, ili sedam šest, šest, godina? Šest, sed, zapravo sedam godina ali sam bio mm. godinu dana u vojsci tada, pa recimo da sam radio zapravo ono šest mm. godina. Jel? Mm. Dakle ja nakon što sam završio fakultet, kao što sam radio, kao što sam, kao što je bilo u prilogu, radio sam prije toga i kao poštar među inim poslovima kao student, mislim nema šta nisam radio ako obario, ono bio u disku, bio ovamo, bio tamo, gledajte, morao sam naći nekako, nekakav novac jer desetog u mjesecu praktički tog novca više nije bilo. Mm. Ono što su meni slali roditelji koji su baje dvije prosvjetni radnici bili oboje i sad e, tamo završavam fakultet i vidim da postoji jedna agencija, tada nova APN koja traži i vidim taj natječaj. E, razgovaram sa tadašnjim tajnikom Ministarstva Polske poslova gdje sam radio i gdje sam držim stekao nekakav njegov respekt, ajmo tako reći kao student koji je nosio poštu mm -hmm jer smo imali nekoliko normalnih razgova, pa sam vidio da je čovjek normalan. I on ovaj, on mi je rekao, gledaj, javi se, ja ću ti dati preporuku, pa ono, možda je dobiješ posao. I tako je bilo. I dobio sam posao u Apenu, počeo sam raditi tada tamo, počeo sam kao pripravnik sa najnižom plaćom, učio sam doslovno sve. Vi, nažalost, kad završite fakultet, 90% stvari ne znate. Ja sam učio toga kako pali kompjuter, kako pisa Excel tablice, kako pisa dopise. Sve sam morao praktički naučiti od nule. Imao sam doista kvalitetne mentore. Rekao sam, bilo se tada 30 i radio se dobar posao. Nakon toga uh, uh, sam počeo raditi po terenu i prošao sam praktički, rekao bih, od Vukovara do, do Dubrovnika. Najviše sam radio na području posljednje državne skrbi. Mm. Dakle, onim uh, mjestima koje su tada doista bile još praktički spaljena zemlja. Mislim, ja znam kad sam došao prvi puta u Srb, pa to su bile kuće dakle, spaljene. Unutra unuta je ja, APN smjestio nekoliko izbjeglica iz BiH hrvata da nije bilo katoličke crkve tada koja im je davala valjda hranu i, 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 i ogrjev ne znam što bi bilo s tim ljudima svi su imali po osam, devet djece i tako dalje dakle to su bile one tužne priče koje sam gledao ali bila je zanimljiva situacija gdje se sjeća da, se, da su se radile nekakve liste i da mi je jedan gradonačelnik neću reći koji rekao pa dobro hrvoj što se uzbuđuješ oko tih lista pa ko je prvi, ko je zadnji, nije bitno. Ovaj, ali... Kako je liste? Pa neke, neke, liste, znači liste za smješta, na primjer, u tih kućama. Pa kako? Pa strašno je bitno ko je prvi, ko je zadnji. Vanda postoji neka procedura, neki modalitet. Na koncu konca, to su kuće koje APN ja kupio u ime Republike Hrvatske. Ja. I bit će oni smješteni tamo po doista povoljnom najmu. Najm je tada bio možda jednu kunu koji doista i zavređuju biti tamo smješteni. Pa on je meni rekao, sjeća se točno kao i danas, ako nikako onda pošteno. E, gledajte, ako nikako onda pošteno, a onda nikako a možete slobodno razgovarati sa mojim direktorom za dalju temu listu. I tako je bilo. A recite mi što se tiče tog posla u APN-u, je li na neki način s vaše strane korektno što ste sudjelovali u poslu koji je išao za time da se otkupljuju kuće Srba koji su zbog muke otišli odavde. Ne radi se o nikakvim zločincima i ne radi se o običnim ljudima, a APN je otkupljivo njihove kuće. Ak, ima tu, kad ima na to... Tu svega, da, ima a. tu svega. Bilo i oni koji su bili zločinci na koncu konca, pa su ti prvi prodali nekretninu odnosno njihovi nasljednici. Znači, ja nisam participirao u samom procesu kupnje kuća. Moj posao je bio vezan za gospodarenje. Dakle, mislim da je ja, APN u jednom momentu imao skoro 4 ili 5 tisuća takvih objekata počeo od posebne državne skrbi mm. i mahom ljudi koji su tamo dolazili su bili dakle, ili naši branitelji ili ljudi iz BiH i tako dalje. Stvarno nikakvog imovinskog stanja mm. Dobro, želim Da li biljne... se, se, se osjećam osjeća ponosno da sam pomagao ti ljudima, a s druge strane su ovaj bili adekvatno plaći. I oni nisu više htjeli biti u Hrvatskoj. Dakle, oni nisu htjeli tu živjeti, odlučili su prodati svoju imovinu. Ali niko ih nije ni zvao da dođu u tom trenutku u Hrvatsku. su bili, ja znam, jer radim ovaj posao 20 godina i tada kad su se prodavale te kuće, kad ste vi radili tamo, ovaj, nije bilo volje za povratkom u Hrvatsku, osim deklarativne. Pa dobro, to je bila 97. 8. 9. godina, dakle, još su bile friške rane. Gledajte, još su to bile friške rane od Vukovara i dalije i od svega, na koncu konca cijeli 5-6 godina. Pa i na šibeniku su padale granate na dnevnoj bazi jedno vrijeme. Da li da li se trebalo neke stvari raditi drugačije lako je sad iz ove perspektive govoriti da vjerojatno da da li smo trebali i kao društvo biti, rekao bi, daleko liberalni u tom segmentu? Vjerojatno da. Mm -hmm. A istano se nadam da smo postali to društvo u kojem da li si Hrvat, Srbin, da li si uh, uh, LGB ili nisi ili što si je sasvim nebitno. Bitno je da li ti nešto doista želiš napraviti, raditi i da li pošteno radiš i plaća sve poreze koje trebaš plaćati u ovoj državi. To je, to je, mislim, ključno pitanje i tom smjeru ide Hrvatska i to mi je drago. I to mi je drago je to što se sad događa. Pustimo sad što je bilo u 20. stoljeću, bilo je svega i svačega sa svih strana, ali doista zatvorimo tu priču, pustimo Ustaše i Partizane priču, ajmo se dvadeset 21. stoljeća, ajmo u Europsku uniju koja nas, rekao bih, ipak čeka raširiti ruku, ne mojmo biti u toj eu uniji zadnja rupa na sviralu što smo sada, jer mi to nismo. E, što se tiče 20. stoljeća, sami ste, ja ne znam je li vas to pitala kolegica Severa, ovaj, ali sami ste potaknuli onu temu da, da niste bili u, u ratu. E sad oni koji su bili u ratu i reći će o čemu ovaj priča da je htio išao bi rat. Ne bi išao na fakultet. E, kako vi na to gledate? Znate Zašto vas to pitam. Sa, sa Zvonimirom Frkom petešićem sam prije dva ili tri tjedna baš o istoj temi uh, razgovarao. On kaže da i dan danas ima grižnju savjesti što nije išao u rat. Pa dobro, ok. Vi za ima tu da... dosta nekakvog skupljanja političkih poena. Ja ću reći kakva je bila moja situacija tada. Dakle, ja sam doista bio spreman sa rat. Čak sam išao u... U Odicama je bio jedan kamp uh, za praktički uh, ekipu koja se spremala za rat. Moj otac je otkrio moje nakane... Uh, stupio u kontakt sa tadašnjim zapovjednikom uh, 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 tog, dakle, tog segmenta ljudi, ajmo to tako reći. Uh, I čovjek mi je rekao, gledaj, Hrvoje, ti si pametan, ti si ovakav, ti si onakav, ti bi trebao pisati fakulte, završi fakulte, nama trebaju takvi ljudi. Uh -huh. Ja sam te godinama kasnije saznao da je zapravo moj otac bio taj koji je njega kontaktirao, otac mi je to priznao. Uh -huh. I ja sam stvarno s takvim, s takvim srcem otišao studirati, uh, vjerujući da, da će Hrvatska postati švicarska. Evo, majke mi. Kar... To, je bila, to je bila ta intencija i nikako da postanem švicarska dobro međutim ovaj, uh, da li mi je sada žao ako gledam iz svoje perspektive onda, onda kad mi je otac rekao mi je bilo strašno žao što nisam išao a sada mislim da mi se pruža druga šansa pa i kroz UGP da ipak nešto pokušamo promijeniti u tom rekao bih civilnom sektoru našeg društva koje je poprilično loše, koja nema tu, a nema te adekvatne kont kontrole koje bi trebalo imati pogotovo nad ovim segmentom ekonomije i politike i smatramo da UGP može biti taj koji će unijeti, rekao, bih, jedan Dašak i vjere i snage da se stvari mogu početi mijenjati. Pričali ste u prilogu o tome, odnosno govorili ste u prilogu o tome da ste u nekim poslovima falili, kako bi rekli u vašem kraju, spomenuli ste neke poslove. Ono što mene zanima, jeste li ostali kome dužni? Uh, Nikad nikom. Neke firme su i propadale. Nikad nikom. Ostali Aj. su meni dužni. Zahvaljujući neefikasnom pravosuđu, stotine tisuća kuna uh, je praktički moralo biti otpisano jer su uh, ročišta bila po 6-7 godina. Ja bih dobio prvostupansku presudu pa bih išla u Vrhovni sud i katastrofa je da kod nas, da temelje prvostupanske presude, se ne može napraviti naplat. To Šta? je još jedna nebuloza koja se događa i doista je pravosuđe jedna od velikih rak rana društva i kranje vrijeme da se tu Dogode neke stvari, ključe promjene, a najbitnije je što mi kao, kao UGP tražimo da se stave jasni rokovi. Pa ne možete vi za nekakvi 30.000 kuna biti 10 godina na sudu. Netočna je onda ona informacija da ste ostali nešto oko 200.000 kuna a, dužni za nekakav projekt palačinkarnice u Šibeniku? Ma ne. Pa mislim da se taj čovjek ispričao tamo. To je bilo točno Aha. na vašem volu. Dakle, radi se o tome da sam ja investirao svoj novac u Roll Joy. E, e, nakon nekoliko mjeseci kad je posao dobro krenulo, ja i tadašnji suvlasnik, ja sam imao 30%, 35% mislim, smo pričali. Ja sam htio otkupiti njegov dio. On je rekao, ne, to je moj život, ja želim otkupiti tvoj dio. Uh -huh. On je otkupio moj dio za pračke, ono što sam ja uložio, plus nekakva mala zarada. I to je bilo to. Istina, nakon toga kako sam čuo, Roll Joy je upao u probleme i ostaje dužan, ali ja sam davno izaš iz vlasničke strukture, tako da doista nisam imao nikakve veze. E, ja iskreno me žao što je taj propao, e, projekt propao, oni su imali jednu doista ozbiljnu šansu da postanu velika, velika franšiza. Ali kažem, izašao sam prije nego što su oni evitao nekom ostalo učin. A Koliko ste izgubili u poslu sa trapericama iz Kragujevca? Pa tu se izgubilo dosta novaca. Mislim da se tu može reći da je nekakvi stotinja tisuća eura se spržilo. Yeah. Imali ste tu neke partnere ili ste sami to uložili? Pa ja i moja dva partnera s kojima također radim, vidjeli ste i na onoj jednoj od slika, da. dakle to su moja dva partnera već skoro pa skoro 15 godina, dakle... Dajte mi recite ovako, ja nisam poduzetni, eh. međutim, prodavali ste traperice koje koštaju više od 500 kuna. Kako ste mislili... Koštale su više, daleko više od 500 kuna, koštale su 120 nešto eura. Kako ste mislili dakle, da će neko za 1000 kuna masovno pa kupovati Mi smo prodali skoro 500 traperica, ali problem je što je taj proces prodaje trajao skoro nekakvi šest mjeseci. Mi smo, naša intencija je bila da će to trebati daleko manje. A u šest mjeseci imate isto tako fiksne troškove i da, da. tako dalje i tako dalje. Pa traperice su bile zapravo jedan uh, segment e-gadget, uh, znači priče. Uh, dakle, to su bile prve trapeze na svijetu u koje ste mogli staviti tadašnji iPhone koji je bio puno manji nego današnji. A, a uz to su bile, ne znam, štitile su zračenja odnosno na neki način su bile e, vodootporne, odnosno reflektirale su vodu. Dakle, imali su nekakve, nekakve tri ključne funkcije. E, dizajn je bio dosta zanimljiv. To bi dolo za motoriste bilo dobro, ali ne? ne. Pa bilo bi odlično za motoriste, Eho. da. Pa dobro, mi smo mislili da ćemo napraviti bum u svijetu. Gledajte, to je bilo prije Koko, ima skoro 8-9 godina od tada. I to je bilo nešto novo. Ljudi su doista kupovali, ali kažem, za ozbilja biznisu, pogotovo u tekstilnoj industriji, brojka od petsto 6 mjeseci je dosta mala. Jeste li broj... se još opekli na nečemu? tako imali nekakvu ideju, misli joj to... U, koliko sam ja imao ideja, dakle, uspjele su crno jaje, osiguraj da. me i go home tražica nekretnina. Koji je omjer taj? U sedam zemalja. Se pa mislim da je ja jedan naprema četiri, recimo. Uh -huh. Dakle, daleko više ideja nije uspjelo, nije prošlo. Ali to ne znači da nećete opet pokušati neku novu ideju, to ne znači da ako i padnete, da se nećete dignuti. To vrijedi za svako poduzetno. Šta, šta, pa, koji koji šta vam je Nenad Bakić? je rekao kad ste se mu pokušali prodati te traperice ili ne prodati, nego ga uvući a... u taj biznis? Pa mislim da bi... Ja, ja da da, svira, da bi, ja sam siguran da, ja da bi Vartek zapravo napravio odličan posao sa Vodafa Dakle, no. prvo ljudi imaju znači, znanje, tehnologiju, know -how a imali bi jedan brend koji je doista zanimljiv, rekao bih, milenicima, dakle, jednoj novoj generaciji koji je vezan uz tehnologiju na neki način. I mislim da bi Bakić napravio odličan posao. Kad se kontaktirao, rekao mi je da sad u svom poslu da pokušava core biznis razvit, znači sa koje i tako dalje, pa da ćemo se čuti u neko dogledno vrijeme. Nismo se čuli, ali evo, Nenade, znam da gledaš nedjeljom u dva, pa daj, opet razmisli Mislim da bi dobar biznis napravio Ja ne znam, ja, ja, ja nisam stručnjak za, za ovo područje O kojem govorite, ali mislim da je što se tiče traperica, To mogu govoriti iz osobnog iskustva Jedino u zadnjih 30 ili 40 godina Revolucionarno što je izmišljeno u trapericama To je da se stavlja elastin u njih Pa mogu stajati više manje svakome A nekada ih je bilo dosta teško nositi Ako ste malo korpulentni. A ovo sa, ovo sa zračenjem Mislim da ste pretjerano apelirali na ekološku svijest pa dobro, mi smo, mi smo u tom momentu, misle, čak smo, smo napravili jedan spot u kojem su se pojavili mnogi poznati, rekao bi pa mm. tako i ne znam, ovaj iz Tesla, kako se zove... Elon Musk? Da, da, čak i on bio mm. u tom spotu. Pa otiđite na tom YouTube, napišite Vodu g spot, pa ćete vidjeti Elona Muska, vidjet ćete Charlie Sheena, Aha. vidjet ćete mnoge poznate, ovaj, mnoge poznate ljude. Naime, naša da je bila naći doista nekog influencera. Pazite, tada, prije osam godina, sad je to nekakva norm, normalna riječ u vokabularu, da. a tada smo pokušali naći nekog influencera jako koji bi doista te, gač, te trapelice, ovaj, kako mi kažemo, rebatinke u Dalmaciji, plasirali. Ili gaće, kako kažete. Dobro, ajde, e, trape, rebatinke. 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 A, Ipak rebatinke. Mi a, kažemo a, patike i rebatinke, Korupcija je, mislim da ste, niste vi ovdje spomenuli, pravo suđe stalno spominjete, ali korupcija je jedna od rak rana Hrvatske. Jeste li kada dali kome mito da bi, da bi vam posao uspio? To čak u, u ja nisam poduzetnik ponavljam, ali čak i mislim da nije toliko, uh, ne bi toliko uh, naišli na osudu. Ne, neću vam odmah ne. Znači, nikad, nikad prvo, uh, ja doista nikad nisam niti radio praktički sa državnim institucijama, agencijama, državom i tako dalje. Generalno, kao tvrtka pravi uh -huh. klik, buja se sin. Uh, ili recimo, ne znam, osiguraj me. Dakle, mi smo isključivo samo na tržištu. Uh, Praktički naši kupci će ili kupiti nešto zato što smo najpovoljniji ili povoljniji od drugih ili neće. Mm -hmm. Tako da nisam zapravo imao niti šans na neki način tako nekoga ovaj, uh, mm -hmm. ići podmititi, ali nikad to ne bih niti napravio, niti u jednom slučaju. Uh, prvo zato što sam preškrt da bi nekako tako podmitio. evo. A i drugo, naravno da je to jedna amoralna stvar koja se ne smije raditi. Da budemo jasni. A, jeste li ikad... Korupcija je veliki problem. Korupcija je veliki problem Hrvatskog društva. Siva ekonomija je veliki problem Hrvatskog društva. Mm -hmm. E, e, dosta javnih tvrtki koje se nalaze na tržištu, a koje zapravo dobivaju donacije kao recimo Hrvatska pošta, a ne odrađuje svoj dio kako treba, su isto tako problem Hrvatskog društva gdje vi nikad ne znate hoće li taj pošta se zadržati duže od tri sekunde pa doista ostaviti to pismo koje ćete vi preuzeti. S jedne strane, s druge strane dobivaju 90 milijuna kuna donacije godišnje od strane države da bi praktički bili konkurencija svima na tržištu, daju velike marže pa su isto tako velika konkurencija na tržištu, a ne bi trebala biti u tom i takvom kontekstu. Tako da čitav niz te, te, te priče o psije seže doista ono od najviših vrhova pa do najnižih vrhova ovi možda najvišim vrhovima uzimaju daleko veće kolače pa si sa ne znam jednim to riješi cijeli život a ovi na nekakvom malom nivou doista eh, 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 praktički za nekakve sitnice nešto malo bolji život sve se to rješava sa efikasnim pravosuđem sve se to rješava rekao bih sa manjim porezima sa više pravde sa digitalizacijom optimizacijom sustava i u konačnici sa našim četvrtim postulatom više rada to mora biti i zato nećemo stati i to mora biti obrazac Radi. Zašto nemate političke ambicije? Pa sad nema. Jel dok to, sam isto? Dok sam Jel to isto neka, neka svojevrsna doza kukavičluka? Dok sam predsjednik UGP-a, nema. Neću se sigurno politički angažirati. Što ne znači da se neću angažirati ako je to potrebno i ako to bude bilo nužno u nekakvoj budućnosti. Mm -hmm. Ne odbacujem tu mogućnost, ali sad dok sam predsjednik uvp to mi ne pada na pamet. Uh, možete mi reći da sam idealist kada vam postavljam ovo pitanje, ali svejedno ću vas pitati. Recimo, imovina radnika koji radi kod vas, koliko je prosječna plaća u, u, u Crnom Jajetu? pa recimo da je oko šest tisuća petpet tisuća evo dobro imovina koju će on steći za deset godina recimo rada, rada kod vas će sigurno biti stotinu puta manja od vaše imovine je li tako društveno uređenje koje na taj način distribuira bogatstvo koje se stvara pravedno? Da vlasnik je sto puta bogatiji od radnika to Dobre, možete reći da sam socijalist. Dobro, to ali je, to je doista, to su ekstremi. Dakle, vi možda imate neko tko ima tisuću zaposlenih ili pet tisuća Todorić možda ima takvu poziciju da je sto puta bogatiji, ja sigurno nisam, ja imam stan koji plaća na kredit, ima vikendicu koju mi ostavi otac, imam auto na leasing, um. uh, imam plaću nekakvu prosječnu u tom nivou, um. uh, uh, moja zarada je moj profit koji recimo u, čerto, u trećem čerto nije postao, koji ne postoji sa zadnja tri mjeseca, nekad ga dobijem, nekad ga ne dobijem, nekad na taj profit platim one poreze koje mora platiti pa dobiti izvučem i to je moj nekakav bonus, a isto tako određeni zaposlenici u mojoj tvrci dobivaju određene bonuse na temelju svojih prodanih rezultata. Govorimo o tvrci od 12 zaposlenih. Dakle, Dobro. poduzetnici, ono što sam rekao, i ja kad pogledam sebe, moju željku, moju Saru, Denisa i sve nas koji radimo u tvojoj firmi, mi smo doista jedan tim u kojem praktički te i takove drako, drakonske razlike ni ne postoje. I to su većina poduzetnika. A vi naravno imate neke poduzetnike koji doista rade ogromne posle, vrte velike promete, dakle govorimo uh, uh, milijardama kuna i onda naravno, pazite, ne vidim nikad problem u tome da taj čovjek ima jednu vilu sa 50 soba. Gledajte, ja nisam od onih ljudi koji prolazi kraj ceste, vidi neku lijepu kuću, prekrasnu sa bazenom, mm. kaže evo, vidi ga kakav lopov. Ne, ja kažem, i ja bih jednog dana volio imati, makar imam već 47 godina, ali evo, i jednog dana bih ja volio imati takvu kuću sa bazenom, nema je mm. Ali ako ja to zarađujem na tržištu, svojim radom, svojim znanjem, svoj sposobnost, i ljude koji su zadovoljni sa onim što, su, što je obećano, što je dogovorno, što nje plaćeno, ne vidim ama baš nikakav problem da ja jednog dana imam takvu vilu sa bazenom. A... Imamo pitanje gledatelja još jedno. Kažem, mogu, mogu, ovdje ste govorili nešto o, o, o tome bilježite li gubitke ili, ili, ne. Može li gospodin Bujas objasniti zašto mu u poduzeću u 2018. bilježi poslovni gubitak? je li tada prikazivo, sad on insiduira poslovni gubitak da ne bi morao plaćati porez ne, ne mi smo imali investicije koje se nisu splatile. pa rekao sam da nisu naši projekti uspjeli dakle imate neke investicije uložite neki novac taj vam se novac ne vrati mm. praktički je ta investicija bila promašena ili je možda nekakav zalog potencijal za budućnost da 2018. godine smo bili u minusu Bože moj, čemu je problem? Da sam nekom ostao dužan. platio sam sve poreze državi, platio plaću ljudi, ljudima, platio sve što sam trebao platiti, da sam izvukao profit, pa vidite da nisam. Da, a insinuacija je da, da se izbjegao i porez na dobit, no dobro. <laughs> a gledajte, kad platite milijune poreza na, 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 na sve moguće poreze i namete koje plaćamo, izbjegavam što ovih 12% porez na dobit. Daj Bože da mogu plaćati 12% porez na dobit svaku godinu. Dakle, to je možda najslađi porez koji postoji. Nikad me niste ti čuli da sam rekao da, da porez na dobit treba ne, treba, zna, ne da Bog ukinuti. To je najslađi porez kad vama nešto ostane pa plati to je sada 12%. Smatram da bi trebalo biti 10% za sve. Ja inače smatram da sve treba biti 10%. To je moje mišljenje. 10% PDV, 10% porez na dobit, 10% porez na dohodak. Pa nek se država pokrije s onim što dobije na tom tržištu. No, Znam, ali to bi, uh, govorili ste da su vaši roditelji prosvjetni djelatnici, tu bi prvi oni stradali. Ovaj... Ne bi, prvi bi stradali, prvi bi stradali oni koji su doista uhljebi. E, to pretpostavlja neku drugu reformu koju se malo ko usudi u ovom trenutku. Pa provesti. koliko vidim sve bježe od te riječi reforma, Da dapače, gledao sam jednu emisiju također na HTV-u kad je riječ reforma bila izbjegnuta vješto. Mislim da je Luka Burilović rekao nešto u kontekstu neću reći tu riječ, pa ja ću reći o tri puta zjedno, reforma, reforma, reforma je to odmah. No, dobro, to vam je MOST koristio pa su poslije posle i na nos kad ste došli na vlast, nikakve reforme niste napravili, tako da se ta riječ, pa, riječ... dobrano izlizala pa, dobro, da, su, da su možda imali šansu doista godine ili godina kao vi koji su praktički godina na vlasti, možda bi nekakvi reformi bilo. Dakle, to ne znamo, ali u godinu dana vi ne možete reformirati ništa. Da, da, u godinu dana ne možete... Bili ste simpatizir Mosta? Pa ja sam simpatizir svi stranaka koje, koje simpatiziraju UGP, pa tako i Most. Mm -hmm. Ja simpatiziram i Most, ja simpatiziram i Slankovu centar, i u fokus, i HSLS, i HNS i dovoljski koji... pokret i, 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 i možemo uh, i SDP, sve koji su simpatizere, volio bi da je, mogu, uh, mogu to isto reći za HDZ, nada se da će HDZ također simpatizirati. Gledajte, u UGP-u se nalaze 30%, to je naša trideset 30% članovi određenih stranaka, od HDZ-a, SDP-a, pa sve do možemo, uh -huh. bez naravno radničke fronte, ali on ne simpatizira nikoga, oni su kontra zdravog razuma. A zluje slavno imate 70% oni koji nisu članovi niti jedne stranke. Dakle, UGP je zapravo, ako me pitate, najjača stranka u ovom momentu, jer okuplja sve. One koji jesu i koji nisu. Dobro, ništa. Za kraj emisije pozivamo nekog ko simpatizira na radničku frontu da se Ne, za javi. kraj emisije pozivamo sve da se učana na UGP. Članarinu nemamo, a vrlo smo jasni u onome zašto se borimo. U kontekstu kratkoročnih... Vi imate neke klasične pristupnice. Kako, kako vi znate broj ovaj, ljudi koji su kroz, članali... Znači, kroz online prijatnicu dođete, prijavite se. Kako nema nikakve članarine, to je sve što morate napraviti. Naravno, ispunit ćete određene gabarite koje mi tražimo, vaš OIB, ali sve što date u konačnici je tajno. Mi smo jasni. Nudimo jasne znači kratkoročne mjere vlade Republike Hrvatske, nudimo od početka, nudit ćemo i dalje i bit ćemo i dalje otvoreni za razgovore, mm -hmm. da pa Isto tako tražimo dugoročne reforme jer smatramo da to je to jedini način da sutra post Hrvatska postane ono što mi tražimo. Hrvatska 2.0 bolja, kvalitetnija, bogatija, otvorenija država za živjeti, a ne da moj sin ode u Englesku mm -hmm. i da razmišlja oće li se vratiti ili neće, prije da se neće vratiti. Ja želim da se naša djeca vraćaju. Če te ga školovati u pa školuje se, on je sada, mm, uh, on je to. student koji praktički je dobio kredit od Velike Britanije, od 9900 funti godišnje, koji će on vraćati onda kad se zaposli. Mm -hmm. To je jedna stvar. Druga stvar, molim Boga, da živimo u toj državi sutra, zato sam se angažirao na koncu konca, rekao bih, i u društvenom segmentu, kroz UGP, da se taj moj sin i sva naša djeca vrate u našu domovinu. Hvala lijepo na gostovanju Hvala vam. Poštani gledatelji, to je bilo sve za danas, za tjedan dana. Vidimo sve ponovno. Doviđenja.